Moj gost je saborski zastupnik u klubu Socijaldemokrati Rajko Ostojić. Dobar dan, dobrodošli gospodin Ostojić. Dobar dan, poštovanje. Nastavit ćemo se mi na reformu zdravstva, u čemu ste sigurno pozvani reći više, ali osvrnimo se na Fortenovu. Je li vas iznenadilo ovo sve što se dogodilo, kao što to čini se iznenadilo i vrh države pa i obavještajni sustav? Da, ali vrh države očito ima neke informacije. Ako ste pratili, a pratili ste naravno izjavu predsjednika Milanovića koji je već pomerio lupu svjetlosti prema SOA-i jučer, gdje je to podcrtao premijer Plenković. Ako vas to zanima, pitajte SOA-u. Mislim da će tu biti svega i svačega. Neozbiljno, neodgovorno. Ja mislim da je loše što se AZ, odnosno općenito mirovinski fondovi, nisu više aktivirali oko toga. Odnosno, aktivirali se, bili su skoro u due diligence-u, pa su odustali. Zašto su odustali? Da li to neći mig? Dakle, to je nešto što će biti potpuno, potpuno nejasno ovaj čas. I pitanje, naravno, gospodina Šejka, po svemu sudeći, on je mula, u pravom smislu, biznis mula. Dakle, ovi prenose drogu, a on je prenio biznis sa nekom tranzicijom, sa odgođenim djelovanjem, a ja to nikad nisam volio ni u medicini. Ili imaš dijagnozu ili nemaš dijagnozu, a ne, if. Tako da, pričekajmo što će reći SOA, nesimpatično, loše za hrvatski imidž i za hrvatsku prehrambenu industriju. A što je tu sve sporno? Od ove činjenice da nitko nije znao da se najveća kompanija prodaje, to tko je, kupio to ili to nije kupio, jesu li pritom zaobiđena ova pravila o sankcijama ili ne? Više stvari. Dakle, budimo iskreni. Dakle, ruski kapital u Konzum je doveo Todorić. Sjećate se sami prije 10 godina, one velike njegove plakete kad se išlo zadužiti za 800 milijuna eura. Druga činjenica je da je i američki fond htio u ovoj tranziciji, nazovimo ga Lex Agrokor, ući sa više postotaka udjela u Agrokor, odnosno Fortenovu. To je na kraju napravio Sberbanka. Dakle, činjenica je da mi imamo jedan rep ruskog utjecaja, direktnog ruskog utjecaja na prehrambenu industriju, koji je započeo, ponovit ću, Todorić, ali cementirala gospođa Dalić, koja sad, jel, na kraju paradoksalno je upravo u toj prehrambenoj industriji, samo u protivničkoj firmi koja se zove Podravka. Dobro, ovo s tim kreditom se dogodilo doba i vaše vlade, mislim, SDP-ove tada, jel? Zoran Milanović, koji je bio premijer, sada kaže da bi on poslije, kad se ovo razrješavalo stanje vizavi vlasništva u Fortenovi, bio više tough, odnosno ne bi dopustio da tako se Rusi razmašu. Pa gledajte, ako je htio biti tough, mogao je biti tough, ali budemo sasvim iskreni, dakle, Konzum, Agrokor, velika korporacija je bila pod isključivo samo utjecajem gospodina Todorića, to znamo i svi, dakle, to znamo i mi koji se ne bavimo ekonomijom i biznisom, naprosto niti jednog udjela nije bilo osim njegovog 100%-nog vlasnika, dakle, je bio osnivač i vlasnik. Ok, ako si osnivač i vlasnik, JDO, ako si obrta, ako si DO, ali ako si osnivač i vlasnik, poduzeća 60.000 zaposlenika, nije simpatično. Budimo sasvim iskreni, svi ostali su pustili da Europska banka, primjerice gospodin Tedeski, je bila suvlasništvo, još uvijek možda je 10-20%. Dakle, dozvolili su europskim ili svjetskim financijskim institucijama da uđu, da provjere zdravo, da provjere, da naprave check-up, da naprave, dakle, pravom smislu zdravlje te korporacije, i primjerice Atlantike danas za to vrlo uspješna kompanija, za razliku od Agrokora koji je skoro bio u stečaju, predstečaju i na kraju je ponovo živio. Pričekajmo šta će biti, ali nije simpatično da nakon što smo energetski postali ovisni, da smo danas i prehrambeno ovisni o nekom drugome. Dobro, vidjet ćemo, hoće li biti i danas više informacija o ovom slučaju, kad se vrate i ovi neki ljudi u Hrvatsku koji su to najavili, a može biti nastoje u pozadini. Da, to ostavimo, to još uvijek može biti. Mi osvrnuti na reformu zdravstva, sada je već prošlo neko vrijeme od kada je ona predstavljena. Da. Čekali smo dugo i ova zapravo javna rasprava traje za ove temeljne zakone do 8. To je 8. ili 10. Do sutra, nakon što je produženo. Jeste li vi što poslali? Ja osobno nisam, ali sam kontaktirao naravno sve one koje treba kontaktirati. Mislim, dakle, da je na kraju to sve u svemu zbrka svega i svačega, i šteta što je ta reforma predstavljena kako je predstavljena. Sjetimo se samo na kako je predstavljena, dakle, ministar je čekao, presica je kasnila, čekao je, pazite, ministar je čekao gospodina direktora HZZO-a,
koji je došao bahato, nije se ispričao, na kraju optužio Hrvate, naše pacijente, građane da su bahatima. Ja sam to usporedio sa, u istinu mi to na trenutku je posjećalo na letnički cirkus Monty Pythona. Dakle, to su izgledali kao skečevi. Ako gledate početak, predsjednik ministar je mijenio Sladović, izbaci mi 17, stavi mi 18 itd. Kako su prezentirali, tako su i danas završili, odnosno jučer. Izjava ministra. Znači, mladi studenti, dakle, nakon završetka, ići u opću praksu, odnosno neće ići u opću praksu, je diskriminirajuća prema tim studentima, to je broj jedan, a sramotna i skandalozna prema liječnicima obiteljske medicine. On je to rekao u eter. On je rekao, oni studenti koji su dobri, koji su pisali radove, jel, koji su pisali radove, ne moraju ići u opću praksu, a ovi drugi će morati ići. Dakle, to nigdje u svijetu ne postoji. To je samo jedan dokaz da on i Vukelić nisu pripremili reformu. A uistinu mi je žao. HDZ nije imao nikad bolje ravnatelje. Utvaram se, da kao što je rekla neki dan jedna novinarka, utvaram se da nešto znam o zdravstvu, ali zbilja, u povijesti HDZ ovog zdravstva nikad bolje ravnatelji kliničkih centara. Neću govoriti o mom ravnatelju, sam sukob interesa. Ali od profesora Lukšića u Dubravi, profesora Starešinića u Merkuru, Vagića u Vinogradskoj, ne zna se ko je bolji. A nikad gori direktor HZZO. Nikad gori. Nezainteresiran, čovjek koji naprosto ne vlada situacijom, koji je optužio da ima previše bolnica, optužio da se previše troši na lijekove koje naglašavan. On osobno i njegovo povjerenstvo stavlja na listu lijekova. Dakle, shvatili su da je došla voda do grla, shvatili su očito, to sad ne vidimo, ali vidi se da se to valja, da ministar Primorac naprosto nastavlja putanju koja je potpuno jasna, ministra Zdravka Marića. Objasnite mi, molim vas, objasnite mi, gospodine ministre zdravstva i direktore HZZO-a, kako, ako nas je 400.000 manje u Hrvatskoj, ako je 3.000 liječnika više u sustavu, ako privatnici rade nikad bolje, zašto su liste čekanja duge i ono što njih zanima u Ministarstvu financija, zašto mjesečno proizvodimo 200 milijuna kuna duga? To je za Nobelovu nagradu za ekonomiju, naravno, u pežerativnom smislu te riječi. Odgovori na ta pitanja su relativno jednostavni, gospodine Ostojić. Mislim, ne treba čak ni utvarati da imate neko znanje o zdravstvu, ali s obzirom da kažete da Primorac pita isto što i Marić, onda što mi imamo od toga ako se stvar nastavlja, ako će i dalje biti 200 milijuna kuna gubitka paradoks svaki mjesec. Paradoks je, mislim, vidite li vi išta dobro u toj reformi, odnosno, biste li tako dijagnoza, ili nešto? Dijagnoza Beroševa, previše bolnica. Previše bolnica, slažem se. Ali njegov prethodnik, odnosno moj prethodnik, dakle HDZ ministar Milinović i ja smo jedini spajali bolnice, a oni njegovi prethodnici su razvajali. Pa ministre, zašto si ih razvajao? Zašto si gubio 10 godina? To me je problem. Dobro, ajde sad što je bilo, bilo je. Nego, dakle, ima dobro. Ajde slažem se. Idemo. Dakle, vratimo se na situaciju 2007. 2011. I možda je to ključno. Gledam jučerašnju ankete gdje HDZ se oporavlja, a ostale stranke padaju. I u principu padaju, ja osobno mislim, zato što kritiziraju. I ja sam počeo kritizirati, a nisam nudio rješenja. Za razliku od 7. i 11. gdje smo mi nudili rješenje, na kraju dobili izbore. Dakle, slažem se da treba spajati bolnice. Naravno da neke županijske bolnice treba istaknuti, kao primjerice Međimurska županija. Međimurska županija i Međimurska bolnica je jedna od najboljih u Hrvatskoj u smislu da 90% svojih zahtjeva pacijenata, odnosno pod navodnike ružna riječ patologije, rješavaju one. Njih treba poštovati, neke ostale treba spajati. Što se tiče hitne pomoći, ona je već uvijek spojena. Jeli? A što se tiče domova zdravlja, treba biti jedna županija, jedan dom zdravlja. Što se tiče slanja liječnika, dakle studenata, ispričavam se, u opću praksu, to je naprosto nedopustivo. To je loše. Bivši ministar Aladrović je napravio sjajnu stvar sa povlačenjem fondova EU fondova za takozvane ljudske resurse. Zahvaljujući njemu i novcu koji je došao u HZZO, HZZO je pustio ove godine skoro 500 specijalizacija u obiteljsku medicinu. Dakle, jer su to došle iz EU fondova. 500 liječnika, drugim riječima, sljedeće godine će izaći iz sustava obiteljske medicine i krenut će na specijalizaciju. Ostaće velika praznina i pitanje njihovog obrazovanja. Paradoksalno, samo ću to još kratko kritizirati pa ću završiti, da ministar temelji sve na primarnoj zdravstvenoj zaštiti i domovima zdravlja i onda napravi ovakav gaf, jer uopće ne razumije o čemu se radi, gdje optuži i šalje liječnike, jer su liječnici obiteljske medicine drugi, treći ili, kao što je rekla jučer gospođa iz Kohoma,
peti red. Dakle, to je skandalozno. Ovo što su oni napravili sa svojom prezentacijom, sa svojim idejama je na van pameti. Dakle, objedinjena javna nabava je pitanje broj 2. Mislim da je ministar to napravio pomaka, sad ću ga pohvaliti prije godinu dana, ali treba napraviti znatno više pomaka, jer tu naprosto lova curi, curi, curi. Neke bolnice trebaju naprosto postaviti takozvani medicinski centri, kao što je bilo u bivšoj državi. Dakle, mali odjeli, jednostavni odjeli sa jakom hitnom pomoći. Dobro da su svi ministri radili objedinjene hitne bolničke prijeme u bolnicama. Nitko nije zaustavio taj projekt koji je sjajan projekt, a najviše za njega, ponovit ću ga, napravio Dado Milinovića, prije toga profesorica Stavljenić koja ga je počela u Koprivnici, a ja sam bio zamjenik prije 20 godina. Dakle, drugim riječima, postoji puno dobrih stvari, ali naprosto dirigenti, a ovaj čas su to Beroš i Vukelić, nisu dorasli zadatku. Za razliku od drugog reda, ponovit ću, nema ko je bolji ravnatelj u zagrebačkim kliničkim bolnicama. Sve bolji od boljega. I bolji su 10 puta od Vukelića. Dobro, i onda kako će to sve završiti? Kako pa to treba dinamiku, s obzirom na to da ti sad zakoni, nakon što prođe javna rasprava, ide u dva čitanja, pa onda kaže iće sve u fazama i 2030. bi trebalo... Ja mislim da ništa od toga. Završiti. Ja mislim da ništa od toga. Dakle, šteta Beroša... Čak mi u tom roku od 8 godina. Ništa. Ja mislim da će naprosto to, naprosto neće nići u daljnu proceduru, barem ovako, i da će oni morati biti stuboko dorađeni, jer naprosto su njegove izjave paradoksalne, puna kontradikcija. Dakle, sam sebi skače u usta. Dakle, nikoga ne tjera. Zato onako ste primijetili, a primijetili ste, piše stalno priopćenja. Ili kratko ide na presice, osim kad treba čitati koliko je bolesnika na respiratoru. Tu je briljantan. Ali kad treba povezati sustav, ne ide mu baš. Ta izjava o liječnicima obiteljske medicine je skandalozna, šokantna za mene, a skandalozna za sve liječnike u Hrvatskoj. Dobro, biste li vi smijenili svog šefa HZZ-a da ste ministar, da vam je napravio? Apsolutno da, apsolutno da. Apsolutno da, samo očito on ima zaštitnika ili zaštitnicu, prijašnju predsjednicu, tako se pričalo iz PGŽ-a, sadašnjeg, dakle, guvernera HDZ-a za Primorsko-goransku županiju. Ali to naprosto ministar mora se znati, mora provesti i mora to uvesti u red uz pomoć premijera. Stanje u zdravstvu, uistinu, stanje u zdravstvu je alarmantno što se tiče liste čekanja. Dakle, što se tiče liste čekanja, mi smo svi tu samo isključivo radi naših pacijenata. Ponovit ću. Gore nego prije 10 godina. Gore nego 2011. odnosno 2012. A kako to može biti? Sami ste rekli. Meni ne shvatio. S obzirom da je manje ljudi, manje pacijenata, pa zbog korone. Da, jedan od razloga je switch u privatnu praksu. Dakle, to je definitivno. Jedan od razloga je switch u privatnu praksu. Dakle, dođeš majstore kod mene privatno, popodne, vikendom, to ćemo napraviti, ili čekaj 2024. godinu. Pa to su svi portali puni dokaza, činjenica da su naručeni neke preglede 2024. a da su obavili za mjesec dana ili za 15 dana, naravno sa 1.000, 2.000, 5.000 kuna, koliko pregled košta u privatnika. Dobro, možda je nešto u organizaciji, u informatizaciji, ne znam čemu, možda i ne dostaje ljudi ovdje i ondje, nego informatizacija, tako, dakle, informatizacija je nešto što je definitivno nije povezano. Zašto se to držalo u negdje sa strane u nekom ormaru, u nekakvom škafetu, ja to naprosto ne znam. Možda zato što je njegov glavni konzultant, gospodina ministra, famozni Kujundžić, koji je im, ne znam, napravio apsolutni rusvaj u informatizaciji, to uistinu ne znam, ali sve vam je danas informatizirano. Dakle, više se već desetljećima ne kupujemo avio karte, dakle, otvaramo naše račune, radimo transakcije, sve preko interneta, nema razloga da cijeli sustav ne bude... Onda ne bi bilo ovih tekica na svakom modelu. Da, ne bi bilo crni tekica. Moćan, je, upravo tako, nema feuda. Dakle, nekog upiše prije, a nekog... Sve se vraća. A na internetu što piše. Sve se vraća. HDZ konkretno i veliki dio sadašnjih, sad sam ih pohvalio, ajmo reći, jedan dio sadašnjih ravnatelja zagrebačkih je protiv mene organizirao štrajk, ja njih dakle hvalim kao menadžere, ali organizirali su štrajk protiv mene, a sad se definitivno desio upravo taj štrajk mladih liječnika pred ministarstvom zdravstva. Sve se to vraća. Ko po drugim jamu kopa, sam u nju upada. Drugim riječima, dakle, informatizacija, objedinjena javna nabava, organizacija bolja. Ne zaboravite da je glavni moj krimen bio moj i Slavka Linića uvođenje smjenskog rada. Danas je to temelj reforme. Danas moja klinika radi skoro 50% popodne smjenskom radu. To je potpuno normalno, potpuno jasno. Dakle, potpuno transparentno. Zašto? I to odgovara čak i liječnicima i sestrama. Jer mogu ujutro nešto obaviti. Dakle, radi u 12 do 21, do 22 sata i završuje svoj posao. Drugim riječima, za neke stvari treba vremena,
Teva treba naravno javno prosvjećivanje. Sutra su izbori tako u Americi, pa sam se sjetio doktora Oza koji je tamo ozbiljan kandidat, a ja sam preveo njegove dvije knjige na hrvatski i pisao je briljantno. Njegove knjige su jedne od baš je smufli, čita, jezično, influentno. On je nažalost na kraju zadnjih godina zabrazio u neke druge paramedicinske stvari, ali napravio jedno veliko javno prosvjećivanje Amerikanaca. Šteta što mi u Hrvatskoj nemamo nekako takoga koji bi to napravio na neki način. Bijah prošli vikend, odnosno tjedan u Beogradu, dakle gdje sam gledao i N1, naravno, njihove televizije, neke druge televizije, dosta i oni čak u Beogradu, dakle u Srbiji utiču na javno zdravstvo, a mi smo to naprosto zaboravili. Preventivu. Dobro, prebacimo se na kraju još na jednu vruću temu, to je pitanje izbornih jedinica. Kako vi u vašem klubu gledate na to? Sad se pojavljaju razne ideje, najnovija je da je HDZ sklon tome da 21 županija bude 21 izborna jedinica. Zato što po svim parametrima to njima najviše odgovara, to naprosto ne dolazi u obzir. To je opcija o kojoj se uopće ne treba raspravljati. I kad dođe na stol treba je maknuti sa strane. Jel? Imamo odluku Ustavnog suda, do duše iz 2010. Znači i 12. 15. 16. je dakle puno prošlo izbora koji nisu konzumirali tu odluku Ustavnog suda. Mene je strah da će tu biti kupovanje vremena, kao što Vučić sad kupuje vremena u Srbiji sa svojom vladom, pregovorima. Tu vidite neki dupli pas između Ustavnog suda i HDZ-a. Apsolutno sam uvjeren. Kao što se špekulira. Pa ja ne znam se špekulira, to se po meni vidi iz aviona. To je dupli pas, isto kao ustavne promjene, stavit će se to sa strane i visoko vjerojatno će i opet izbori biti kak će biti. Dobro, Šeparović je rekao da bi praktički proglasili nelegalnim. Sad još to ima opcija da Ustavni sud čak i ukine ovaj zakon pa da se mora donijeti novi. Da, to je opcija koja je možda najjednostavnija. Teško je nešto post festum proglasiti neustavnim, nelegalnim, osobito ako imaš zadnji mandat i osobito ako si tamo postavljen na način kako su postavljeni. Većina ustavnih sudaca su bivši političari. Malo ih je ušlo i tu recimo moram pohvaliti kolegu Bernardića koji je stavio kolegu Selanec koji je dakle ispred SDP-a pod navodnike, ispred tadašnje oporbe Ustavni sud, čovjek koji se nikad nije bavio politikom, koji je jedan od najmoćnijih, najbriljantnijih ustavnih sudaca, ne samo u Hrvatskoj, nego ja bih rekao i šire. Dakle, on je jedan od rijetkih koji se nije bavio politikom. Znači su to sve bili političari, bilo u jednoj, drugoj ili trećoj opciji. Dobro, što bi bio vaš predlog što se tiče tih izbornih jedinica? Pa ja mislim da ih treba prestrojiti, da treba biti ostati 10, ali da je važno i ključno da svaki glas vrijedi jednako. Dakle, moramo prebrojiti, imamo zadnji popis stanovništva, može se lagano preustrojiti ta jedinica da se iznivelira, naravno da se ne može iznivelirati da bude isti točan apsolutni broj, ali neka bude neka statistička greška 2-3% i po svemu sudeći, barem što se mene tiče 10 izbornih jedinica sa manjim brojem saborskih mandata. Na tome ću barem ja inzistirati sa manjim. Ima nas previše u Saboru, treba smanjiti broj saborskih mandata. Mislite ovaj ukupni broj 151 zastupnika? Tako, pa ja mislim da je to... Jer to po Ustavu može biti od 100 do 150. Tako, dakle, 160, treba ga smanjiti. Ja sam prošli tjedan raspravljao u Saboru, pa sam pozvao kolege iz HDZ-a. Mi smo naše povlaštene mirovine, ja ih neću koristiti, jer imam svoju liječničku mirovinu, kad budem išao u mirovinu. Dakle, pa mogu dogledati sa strane. Rekao sam da sve te povlastice koje mi imamo trebamo ukinuti. Ako je situacija takva koja je, moj predlog će vrlo brzo biti smanjimo taj naš godišnji odbor sa 3 mjeseca, na barem 2 mjeseca za početak, pa na kraju mjesec dana. Idemo se malo solidarizirati sa narodom, ja mislim da je dakle, to nije floskula, nego naprosto činjenično stanje, a drugi razlog će naravno biti ove što sam rekao, smanjimo broj saborskih mandata, nepotrebno, ima ih previše. Ali broj izbornih jedinica ne biste smanjivali, to je predlog vaše bivše stranke da to bude 6, nešto slično GONG predlaže. Ma gledajte, budimo iskreni, ja sam dosta razmišljao o županijama i Hrvatska je prekrasna zemlja, ali oblikom dakle posjećana perec, dakle izjedena je sa sjevera, zapada i tako dalje. Svi govorimo o Istri koja je relativno kasno postala dio Hrvatske, svi govorimo o Zadru koji je dugo bio pod okupacijom, koji je dugo bio pod dijelom jurisdikcijom Italije, ne zaboravite da je tek 50. godina Fiume postala Rijeka, zaboravljamo na sjever, zaboravljamo na Međimurje, koje je bilo u sličnoj situaciji, ako ne težoj situaciji, s obzirom na utjecaj Mađara ili dio Slavonije. Dakle, ja osobno mislim 10, ponovit ću 10, može biti 6, ali 10 mislim da je optimalno, smanjiti broj sa 10 pojedinici, sa 14 pojedinici na znatno niži broj, i da svaki glas vrijedi isto. Dakle, to se može apsolutno numerički, aritmetički izračunati i pomeriti blago
blago izmijeniti pojedinu izbornu jedinicu da onome koje fali, a ne cijelo, cijelo vrijeme nedostaje Ličko-senjskoj županiji, se doda dio ili sa sjevera ili sa juga, dakle ili deveta ili osma ili sedma, i na taj način iznivelirati broj po izbornoj jedinici. Dobro, ono čudo, čudnovato kljunaša, Jarun i Novi Vinodolski, čemu se čuđavamo 20 godina. To bi se mislio da je to optimalno sad riješiti. Upravo tako. Ako fali devetoj, dakle ako fali sedmoj, dakle to se može apsolutno posložiti. Fali će osmoj i sedma će se povlačiti prema Zagrebu, dakle sa Novo Vinodolsku idemo se malo povući prema Gorskom Kotaru ili skoro do Karlovca. Jel? A to podijelimo između devete, odnosno između osme. Jer sedma je hoće li ići za nekim od tih rješenja Andrej Plenković, s obzirom na to da je on upitan rekao da još dvije godine do izbora, pa da, rukom da oni nisu o tome. Pa Andrej Plenković je visoko vjerojatno htio ići na izbore ove godine, ali vidite kakva je situacija, vidite se mijenja javno mijenje, dakle budimo sasvim iskreni, skoro 5 milijuna ljudi u Ukrajini će ove godine biti bez struje, barem 5 milijuna bez energije. Mijenja se javno mijenje odnosa u istočnoj Njemačkoj prema Rusiji, prema Putinu. On je definitivno izgubio, ako je imao, a zasigurno je imao, aspiracije prema Europi, jer naprosto tamo više pučka stranka ne znači tako jako što je značilo prije 4-5 godina. On će ostati u Hrvatskoj, napravit će izbore onda kad njemu najviše odgovara. Posao oporbe je upravo to, ne samo da kritizira, dakle ja sam u početku kritizirao i to više neću nikada raditi, trebamo izlaziti sa novim idejama, sa novim planovima, sa jasnim idejama, ponovimo šprancu 2007. kad smo izgubili za malo od HDZ-a, 2011. kad smo ih dobili, tako da smo davali ideje, davali rješenja, izbacivali ljude sa programima, timovima ljudima koji će nuditi rješenja. To sve je bilo ovoga. I ako ćemo biti pošteni, neko kaže Bajić, DORH je donio izbore 2011. zatvorivši Sanadera. Pazite, sada su 4 ministra optužena. Pa 4 ministra vrijede više ili isto kao jedan premijer. Dakle, slična je situacija, a oporba tone, pada loše, i ja sam oporba, dakle, to je dio i mog krimena, sada sam se više aktivirao u Saboru, naprosto ovako više ne ide. Šta to znači, više ste se aktivirali, hoćete ući onda u tu stranku? Ili ste Ne, ja sam u klubu, klub je odličan, klub super funkcionira, imamo super ideje. Vidjeli ste jučer, evo, je Lex Cannabis, koja je dobra ideja, naravno uz neke mjere opreza, ja sam liječnik, tako da razumijem kolegicu Kekin koja je bila suzdržana, a na kraju je glasala, jer ipak, dakle, budimo sasvim iskreni, dakle, naša ideja zelenih, lijevih opcija je slobodarska ideja, a da nije glasala, onda bi naravno glasala protiv onoga što je hranilo, a ona je ipak živi sa gospodinom Kekinom, koji je pjevao Marihuana ja, Marihuana ti, prodavao pjesme, živili su od toga, bi ispala bi licimirna, jer je u krajnjem slučaju to uzdržavalo i vjerojatno uzdržava te tantijeme njenu obitelj. Dobro da je glasala za zakon koji je predložio upravo Klub socijaldemokrata, Lex Cannabis. Hvala vam, gospodine. Na kraju sve dođe na svoje.